Ideja za stvaranje najbolje marine u Hrvatskoj nastala je ranih 90. godina u mislima hrvatskog poduzetnika Franje Pašalića, koji je tada živio u Njemačkoj. Malo se Hrvata usudilo tih godina uložiti svoj novac i trud u biznis u Hrvatskoj zbog svima poznate ratne situacije, no za Franju Pašalića to je bio veliki izazov i prilika. Prilika da se od temelja stvori nešto lijepo, korisno, nešto najbolje. Već 1992. godine stvorena je tvrtka Laguna Trade, koja je bila baza za realizaciju cijelog projekta. 1993. godine započeli su radovi na marini Frapa, koja će u cijelosti promijeniti povijest Rogoznice. Marina se gradila u 4 faze: nasipavanje i stvaranje novog otoka, izgradnja upravne zgrade i smještajnih kapaciteta, izgradnja gatova za jahte, izgradnja sportsko-zabavnog centra. Danas marina raspolaže s 450 potpuno opremljenih vezova i 150 suhih vezova, nekoliko vrhunskih ugostiteljskih objekata, 2 hotela s nizom kongresno-zabavnih sportskih sadržaja, praonicom rublja, servisom za brodove te mnoštvom trgovina potrebnih za nautičare. Od samoga početka svoga rada, Marina Frapa postala je omiljeno mjesto brojnih nautičara i inih turista koji cijene vrhunsku uslugu, ljepotu interijera i eksterijera te uklopljenost u prirodni ambijent samoga mjesta Rogoznica. Upravo zahvaljujući tome, Marina je 8 godina za redom primila nagrade za najbolju u Hrvatskoj, a jedna od vodećih njemačkih agencija TUI proglasila je Marinu Frapa najboljom nautičkom bazom na svijetu. Zbog brige o okolišu i zaštite prirodnog ambijenta, Marina Frapa nositelj je prestižne plave zastave već 11. godinu. Koliko je ekološka Marina Frapa najbolje pokazuje i najnoviji hrabri projekt Frane Pašalića Zmajeva špilja. Zanimljiva je to ideja jedinog podvodnog elitnog bara u Hrvatskoj iz kojeg posjetitelji mogu promatrati orade, brancine i ostale ribe hrvatskog podmorja koje veselo plivaju u samom središtu marine. Treba napomenuti da je ova jedinstvena turistička europska ponuda u samom početku trebala biti keson, to jest zatvorena podvodna struktura napunjena kamenjem i betonom. Upornošću vlasnika ovaj prostor zablistao je kao građevinska inventivna atrakcija na radost svih onih koji je posjećuju. Uz izgradnju i rad Marine Frapa, Frane Pašalić pokazuje interese za kulturu, pa tako postaje koproducent filmova Diploma za smrt i Orao i glavni producent povijesne serije Bele Bjondine. Osim filmske kulture, Laguna Trade d.o.o. podržava razne glazbene, sportske, kulturne, ekološke manifestacije i akcije, izgradnju i obnovu crkvenih kulturnih spomenika, a naročito se ističe u donacijama za socijalno ugrožene i nemoćne. Velika ljubav prema nogometu, a posebno prema Hajduku, nagnala ga je da aktivno pomaže kako financijski, tako i logistički ovome klubu. Hrvatski poduzetnik Franjo Pašalić uvijek je mislimo u budućnosti, pa tako osim ulaganja u ekološke akcije putem tvrtke Laguna Trade, veliki je zagovornik očuvanja okoliša kroz korištenja obnovljivih izvora energije, poput vjetrenjača, pa je tako postao suosnivač tvrtke Nova Energija d.o.o. koja posjeduje 6 polja vjetrenjača u Hrvatskoj ukupne snage do 150 MW, te 5 polja u Bosni i Hercegovini ukupne snage do 450 MW. Tu je još i veliki projekt Medine Resort, koji bi trebao biti elitno hotelsko turističko naselje s 250 soba, wellnessom, klinikom za estetsku kirurgiju, 2 heliodroma, mnoštvo sportskih sadržaja. Za postizanje velikih ciljeva nekada je potrebno pravo vizionarstvo i hrabrost. Sve to imao je i još uvijek ima Frane Pašalić, čijim se djelima i idejama mnogi i dan danas dive.